Klinci i klinceze i svi oni koji se tako osjećaju, dobar vam dan. Na redu je nova epizoda emisije posvećene velikim i malima. Ostanite s nama. Da planet Zemlju valja čuvati, već znaju i polaznici dječjeg vrtića Vrtuljak. Odgojiteljice ih od malih nogu uče kako ojačati svoju svijest prema zaštiti okoliša, a u ozelenjavanju njihovog dvorišta ovog puta pomogli su zaprešićki komunalci. U dječjem vrtiću Vrtuljak obilježen je Dan planeta Zemlje. On se obilježava svake godine 22. travnja, a pozornost se i kod najmlađih skreće na opasnost koja prijeti životu na Zemlji zbog porasta globalnog onečišćenja. U kojem bi smjeru građanski angažman trebao ići, već je vidljivo među polaznicima vrtića. Da ne bacamo smeće u vodu i u prirodu, a i papire da ne bacamo. Ne smije kad puha nož bacati papire na cestu, travu, na samo blizu dućanova, na nogostupu. Ne smije se raditi da papire bacamo u potoke i da u more bacamo i da zagađujemo prirodu. Ne smije se ugađati zemlja zato što je zemlja naš planet i ne smije se bacati smeće i flaše u šumu. Ove godine dječji vrtić Vrtuljak povodom Dana planeta Zemlje štiti okoliš sadnjom drveća te izradom plakata i crteža, a sve u suradnji s roditeljima. Ivana je odgojiteljica u dječjem vrtiću Vrtuljak već 15 godina, te i sama djecu nastoji senzibilizirati i učiti o problemima okoliša. Tijekom cijele pedagoške godine sa djecom u svim skupinama na razini cijelog vrtića se provode aktivnosti vezane uz očuvanje okoliša i ekologiju. Želja je da se djeci od najmanjih nogu i najranije dobi ukaže na važnost očuvanja okoliša i prirode u kojoj živimo. Već tada mogu razviti svijest po pitanju zagađenja. Apsolutno da jesu, što se najviše vidi po tome što mi zapravo provodimo reciklažu u samom vrtiću, znači mi sa djecom izrađujemo spremnike, potičemo djecu na jedan takav, ajmo to reći, održivi razvoj. Osobito je važno kod djece i mladih osvijestiti opasnost od polucije okoliša, prirodnog okoliša. U gradu Zaprešiću ovim malim edukativnim akcijama trude se upozoriti na važnost, pa i vlastitim primjerom pokazuju da je danas važno odvajati smeće. U Zaprešiću je zadnjih godina uobičajeno je normalno da odvajamo smeće u različite frakcije. Imamo reciklažno dvorište u gradu, brinemo o našem, dakle, našim bunarima i vodospremnom području. Sve to pomaže da djeca budu osviještena o važnosti očuvanja okoliša. Dan planeta Zemlje obilježen je i u dječjem vrtiću Maslačak. Mališani su s pomoć radnika Zaprešićkog komunalnog poduzeća sadili cvijeće i niže raslinje po cijelom vrtićkom dvorištu. Mališani vrtića Maslačak iz grupe Loptice primili su se posla te su jutro proveli u sadnji cvijeća i ukrasnog bilja kako bi uljepšali svoje dvorište povodom Dana planeta Zemlje. Što ste danas radili u vrtiću? Kopat zemlju. Kopali zemlju? Evo reci mi kako se čuva naš planet, što se sve ne smije bacati u prirodu? Smeće. Smeće se ne smije bacati u prirodu, a što se radi sa smećem? Bacati u kartu u smeće. Ispričaj mi što se ne smije sve bacati u prirodu. Smeće. A što se treba raditi sa smećem? Baciti ih u kantu za smeće. I reciklirati. Da. Jel znaš što se sve reciklira? Plastika. Ispričaj mi što ste danas tu radili. Kopali smo zemlju. I sadili cvijeće? Da. Evo reci mi kako se treba odnositi prema našem planetu, što se sve ne smije bacati? Smeće. A što se radi sa smećem? Baca se u kantu za koš. A jel znaš što se reciklira? Da. Što? Papir i boce. Djeca su već vična radu s grabljicama i lopaticama, tako da u svom dvorištu osim cvijeća i raznog bilja imaju i svoj vrt s povrćem. Moja kolegica se baš voli baviti biljem i dosta zna o tome, tako je potaknula i nas i djecu i oni tako da čim izađemo van gledaju što se dešava u prirodi, koje su promjene u našem vrteku, a ono čime smo onda dosta imamo slikovnog materijala kroz koji su isto promatrali što i kako možemo raditi s cvijećem, a onda smo uključili i roditelje.
roditelje na način da su nam donijeli raznog alata. Evo ovaj sav mali koji sva djeca sad trenutno imaju su roditelji donijeli su nam sadnica cvijeća i raznih sjemenja. Sve smo to s djecom u našem tamo vrtu koji ste vidjeli, posadili i nešto smo posijeli, a nešto i u sobi gdje oni onda uočavaju promjene što se dešava i jako budu veseli kad vidu da je niknula nam koja travica ili biljka pa nam odmah dođu reći, onda mi u materijalima tražimo što se kako zove. I evo ga, interes i dalje traje, vidite da vole, inače vole i u pješčaniku se igrati, pa tako i u zemlji i kopati stvarno nešto, što im je zanimljivo, evo. Zahvaljujem našim mališanima u Vrtuljku i Maslačku, također zahvaljujem i dakle, djelatnicima komunalnog poduzeća koji su se uključili u ovu akciju. Posadili smo nešto raslinja, kao što ste rekli, i biljaka u vrtovima naših, igralištima naših vrtića i time uljepšali prostor našoj djeci. Vjerujem da smo svi nekako u gradu Zaprešu spremni na i neke akcije od javnog karaktera, ne bili sačuvali ovu prirodu koju imamo u gradu, čiste parkove za našu djecu i negdje na neki način ukazali na važnost očuvanja prirodnog okoliša. Ovom akcijom vrtićanci su pokazali brigu za našu planetu koja nam daje zrak, vodu i hranu, a zamjenik gradonačelnika je dodao da u današnjem svijetu u kojem živimo treba održati balans i živjeti u skladu s prirodom. Da bi uključili mlade u donošenje odluka i kreiranje politika, u Krapini na konferenciji za medije predstavljen je kurikulum građanskog odgoja za srednjoškolce. Predmet škola i zajednica, popularno nazvan ŠIZ, učenici će slušati već u sljedećoj školskoj godini. Nakon Primorsko-goranske županije i Zagreba, fakultativni predmet škola i zajednica provešće se u svih 9 zagorskih srednjih škola. Cilj provođenja kurikuluma trebao bi na učenike imati dugoročno djelovanje usmjereno osobnoj i društvenoj dobrobiti zajednice i prostora u kojem žive. Učenici drugih i trećih razreda srednje škole sami odabiru teme s kojima bi se željeli baviti. Te teme su iz 11 različitih cjelina. Te cjeline su cjeline poput održivog razvoja, poput migracija, poput generacija koje žive u Krapinsko-zagorskoj županiji, ali i tema poput kulture i medija, sporta, digitalne pismenosti, medijske i financijske pismenosti. U tom predmetu mladi ljudi na početku školske godine, kao što sam rekao, odabiru predmet s kojim se žele baviti u svojoj zajednici, potom ga istražuju, imaju priliku steći iskustvo vezano uz taj problem u zajednici i na kraju predlažu rješenja. Ako bi mladi naraštaji stekli uvjete za stjecanje dodatnih znanja i kompetencija, odnosno da se i njihov trag ostavi u lokalnoj zajednici u kojoj žive i rade, odnosno pohađaju nastavu. Time će naši učenici u srednjim školama Krapinsko-zagorske županije biti dodatno senzibilizirani za navedene teme, odnosno učenici će dobiti dodatna znanja i kompetencija koje će koristiti da li u nastavku obrazovanja ili kroz život i rad u samoj Krapinsko-zagorskoj županiji. Ravnatelji i nastavnici škola koji su se odlučili za provođenje predmeta proći će edukacije i treninge stručnog usavršavanja, a učenici će krenuti u raspravu o tome koji su njihovi problemi i što ih zapravo brine. Kroz građanski odgoj djeca uče istraživati, uče promišljati, kritički promišljati, raspravljati, konstruktivno argumentirati. I zapravo jako smo sretni i zadovoljni što postoji mogućnost da se i u našim srednjim školama ponudi učenicima jedan novi kurikulum škola i zajednica, zapravo isto tako jedan vid građanskog odgoja i obrazovanja za naše srednjoškolce i srednjoškolke. Neki od problema s kojima se mogu baviti su recimo prehrambene navike srednjoškolaca. To mogu biti i pitanja poput recimo riskantnih ponašanja srednjoškolaca, ali mogu biti pitanja koja se tiču cjelokupne zajednice, poput pitanja recimo čistoće, poput pitanja ako hoćete i siromaštva u selima i gradovima Krapinsko-zagorske županije. Nakon što odaberu tu temu sa svojim nastavnicima će steći zapravo iskustvo toga kako drugi građani i građanke u Krapinsko-zagorskoj županiji vide taj problem. Nakon toga će imati priliku čuti i različite perspektive vezane uz taj problem, ali i propitkivati političare. Župan Krapinsko-zagorske županije istaknuo je kako ono što je ključno u projektu građanskog odgoja je uključenost mladih u rad lokalne zajednice. Mladi ljudi imaju osjećaj da ih nitko ne čuje,
da ono što oni govore nikome nije bitno, a ono što je još gore da ne mogu ništa promijeniti. A zapravo je, djelomično su u pravu, ali djelomično nisu, iz jednostavnog razloga što mi stalno tražimo taj povratni feedback, povratnu informaciju, da bi naše odluke mogli prilagoditi njihovim potrebama. Osim u srednje škole, predmet građanskog odgoja uveden je još 2019. godine u 28 od ukupno 32 osnovne škole u Krapinsko-zagorskoj županiji. Ministarstvo poljoprivrede provodi program za povećanje unosa meda u prehranu djece, podizanje razine znanja o važnosti zdrave prehrane i nutritivnim vrijednostima meda, te educiranje učenika o važnosti pčelarstva za sveukupnu poljoprivrednu proizvodnju i biološku raznolikost. Tim povodom se u Samoboru održalo predstavljanje slikovnice Pčelica Jelica i Medo Edo. U Samoborskoj galeriji Prica povodom dana Planeta Zemlje izložena je slikovnica Pčelica Jelica i Medo Edo. Slikovnica naše najmlađe može potaknuti na razgovor o pčelama o njihovim karakteristikama. Naglasak je stavljen na to koliko su nam one u stvari bitne. Ako je unutar dana Planete Zemlje, nekako smo temu stavili na temu pčela, s obzirom da je dosta veliki problem. Tako da smo u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede izložili slikovnicu Pčelica Jelica i Medo Edo, kako bi najmlađe na neki način, neposredni način educirali o važnosti pčela, a i naravno koristi jedanja meda. Ministarstvo poljoprivrede provodi program za povećanje unosa meda u prehranu djece. Podizanjem razine znanja o važnosti zdrave prehrane i nutritivnim vrijednostima meda. Vrlo je važno educirati one najmlađe, ali i one starije koji ne znaju o važnosti pčelarstva u sveukupnoj poljoprivrednoj proizvodnji i biološkoj raznolikosti. Pa djeca možda više povezuju to sa ubodom i boli, ali zato ih treba osvijestiti da u stvari pčele su dobra brića, u stvari neophodna za naš daljnji opstanak. Tako da evo i kroz slikovnice, kroz taj neki neposredan način, kroz zabavu da shvate da su pčele u stvari vrlo vrijedne na ovom svijetu, na ovom planetu. Slikovnicu je izdalo Ministarstvo poljoprivrede povodom školskih mednih dana i dijelili po razredima, a našla se i u galeriji Prica. Ondje možete doći pogledati izložbene primjere. Sigurno ćete naučiti nešto novo, a i slikovnicu dobiti na poklon. Prvašići iz osnovne škole Ante Kovačića u Mariji Gorici na novom uređenom trgu u općini zapjevali su Jurjevsku popivku. Tradicionalna je to aktivnost do koje, kao i do svih običaja vezanih za Jurjevo, mnogo drže u ovom šumovitom i bregovitom kraju. U narodnim nošnjama Marije Gorice, đaci prvog razreda osnovne škole Ante Kovačića Jurjevskom popivkom pozdravili su sve Jure, Jurice, Đure i Đurđice za Jurjevo, katolički blagdan Svetog Jurija. Uz njega su vezani mnogi narodni običaji na početku proljeća, ali djeca znaju i više od toga. Što je on napravio? Ubio zmaja! A kakav je on morao biti da može ubiti zmaja? Kakav je morao biti? Bio je opremljen mačem kojim je probao zmaja, koji je u počecima kršćanstva predstavljao simbol zla. Time je spasio, kako kaže jedna legenda, cijeli grad Silenu u Libiji gdje se radnja smjestila, a prije svega spasio je kraljevu kći. Što vi to nosite u ruci? Što mi to imamo? Grane. Dobro, zašto imamo grane na Jurjevo? Pogledaj malo oko sebe. Puna grana. Puna listova. Proljeće. Pa što se u prirodi događa u proljeće? Obhodi uz obredne pjesme, paljenje krijesova, kićenje stoke, sve su to običaji na Jurjev dan, Zelenog Jurija ili Đurđev dan. U prošlosti, u tradiciji goričkog kraja, muzikanti su na Jurjevo išli od kuće do kuće i pjevali upravo jurjevsku pjesmu. Kao što se nekada radilo, učinili su to i prvaši. Dobra večer to! Se to išlo dan prije Svetog Jure,
čestitari su obilazili kuće i pjevalo se jurjevska pjesma gdje bi svaki od vlasnici domaćinstava darovali muzikaše. I sad kad su došli, kad su otpjevali, onda su im njihovi domaćini dali što? Poklone. Poklone, koje poklone su im davali? Slatkiše. Dobro, i što još? Jaja. E, dobili su ono što se na selu imalo, jel da? Jaja, kobasice, sir. Novac ili tak nešto, ali uglavnom evo danas nam je tu baš lijepo što će djeca to na jedan svoj način ovoga pokazati u narodnim nošnicama, da se ta tradicija dalje zadržava na našem području i da se to ne zaboravi. Ipak je to iz koljena na koljeno se prenosi, pa nek se ta tradicija sačuva. Jurjevska popivka u ovakvoj izvedbi posebno se svidjela načelnici. Bila je presretna što najmlađi obilježavaju Jurjevo na starinski način, kako se nekada činilo na ovom području, a tko ih tomu uči nego njihove učiteljice Snježana Vraneš Požgaj i Rašeljka Budić. U osnovnoj školi Klinča Sela predstavljena je analiza stanja inkluzivnosti osnovnih i srednjih škola Zagrebačke županije. Rezultate analize i preporuke za intervencije u cilju unapređenja inkluzivnog odgoja i obrazovanja predstavio je Darko Kobetić, ravnatelj Centra znanja Profektus. Ravnatelji, učitelji, profesori i predstavnici udruga civilnog društva okupili su se u osnovnoj školi Klinča Sela na predstavljanju rezultata analize stanja inkluzivnosti osnovnih i srednjih škola na području Zagrebačke županije. Županija izuzetno brine o svome školstvu, a ovo bi trebala biti dodatna nadogradnja. Cilj je bio da utvrdimo početno stanje po pitanju opremljenosti škola, po pitanju educiranosti kadra, po pitanju provedbe programa za djecu s teškoćama, po pitanju socijalizacijskih aktivnosti koje se provode. Dakle, možemo reći da je ova prva analiza u Hrvatskoj koja je rađena, koja je utemeljena na međunarodnoj klasifikaciji funkcioniranja invaliditeta i zdravlja i koja je jedan značajan korak za strateško planiranje svih aktivnosti za razvoj pozitivnih inkluzivnih praksi. Zagrebačka županija već dugi niz godina provodi projekt Prsten potpore, kojim se osiguravaju pomoćnici u nastavi i stručni komunikacijski posrednik za 200 učenika u osnovnim i srednjim školama, kojima je osnivač županija, što znači da već postoji praksa koja se treba samo dodatno nadograditi. Imamo 200 pomoćnika u nastavi, budući smo se javili na program Prsten potpore, nemaju sva koliko znam informaciju, mi intenzivno radimo na tome, sad za koji mjesec ističe taj program, mi ćemo se javiti ponovo i vidjeti što još god treba. Dakle, mi isto tako ulažemo, znači nisu samo sredstva izvana, nego i mi ulažemo sva sredstva u to, ali ovdje vam se radi o ljudima koji trebaju biti potpora toj djeci, dakle tu je nedostatak, nije problem da se osigura za njih sredstva. Ono što je optimistično jeste da na području škola koje djeluju u Zagrebačkoj županiji postoje značajni resursi za provođenje inkluzivne prakse, postoji početno solidna opremljenost škola, postoji solidna educiranost kadra, a zapravo najjači element inkluzivne prakse je upravo provođenje individualiziranih i prilagođenih odgojno-obrazovnih programa za djecu s teškoćama, tako da možemo reći da postoji jedna zdrava praksa koja sigurno ima prostora za daljnji napredak i potrebna su svakako daljnja ulaganja u sve navedene segmente, ali je dobro znati da imamo barem dobar početak. Ravnatelj Centra znanja koji provodi edukaciju pomoćnika u nastavi pojasnio ukratko kako izgleda sama edukacija. Prije svega mi prođemo jednu uvodnu temu općenito o inkluziji da bismo uskladili stavove. Nakon toga prolazimo teme konkretne kako pružati podršku učenicima sa pojedinim razvojnim specifičnostima. Tu obuhvatimo zapravo sve one učenike koje susrećemo u redovnom odgojno-obrazovnom sustavu. Dosta se baziramo i na emocionalnom razvoju učenika kao jednoj od jako važnih tema, obzirom da je to područje koje predstavlja
predstavlja negdje bazu funkcioniranja pojedinca i obuhvatimo također i temu suradnje sa roditeljima i sa svim akterima u odgojno-obrazovnom sustavu. Tako da možemo reći da nekakvo inicijalno znanje koje dajemo pomoćnicima u nastavi je zaista relevantno i sigurno je važna ta onda dalje suradnja na nivou škole gdje imamo koordinatore za pomoćnike u nastavi kako bi se ta početna znanja dograđivala i prilagođavala konkretnim potrebama u praksi. Idući važan korak razvoj je koordiniranog sustava podrške koji će pružiti stručni kadar unutar odgojno-obrazovnih ustanova. Imat ćemo i sustave zapravo outsourcinga stručnih kapaciteta koji će moći dolaziti na teren po potrebi i davati ona specifična znanja koja možda ovaj tren nemamo u odgojno-obrazovnim ustanovama, a potrebna su za kvalitetu obrazovanja. Nakon provedene analize u 4 škole s područja županije provodit će se pilot program Inkluzivna škola, čija je provedba planirana tijekom 4 godine, a s ciljem razvoja programa aktivnosti za djecu s teškoćama. Učenici hotelijersko-turističkog smjera iz srednje škole Ban Josip Jelačić ovogodišnju praksu odradili su u turističkoj zajednici grada Zaprešića. Plod te suradnje viđen je u Vršilnici na predstavljanju 13 projekata koje su osmislili sami učenici s ciljem poboljšanja turističke ponude i sadržaja u gradu Zaprešiću. Da Zaprešićka mladež ima odlične ideje kako iskoristiti turističke potencijale u gradu, pokazali su učenici hotelijersko-turističkog smjera srednje škole Ban Josip Jelačić, koji su nakon što su odradili praksu u turističkoj zajednici, prezentirali svoje ideje vezane za organizaciju događanja, novih suvenira ili gastro ponude. Mi smo došli na ideju da bi svaki restoran na svoj meni dodao neko tradicionalno jelo i servirao ga u obliku slova kako bi sami gosti koji dolaze u restoran mogli istražiti i kuharicu tradicionalnog grada Zaprešića, ali i samu povijest grada Zaprešića. Bilo bi se naravno puno jela, mi smo baš našli recept za omlet sufle iz novodvorske kuharice koji smo onda odlučili iskoristiti kako bi tako unaprijedili gastro ponudu restorana. Ja i moja kolegica imale smo projekt izmisliti, to je smisliti turu ili izložbu koja ima simbole Zaprešića. Mi smo smislile izložbu na u Vršilnici koja je interaktivna, s tim da povezujemo svijet medija koji je sve više zastupljen danas i više će ljude zaintrigirati ako skupljaju neke bodove. Tako mi imamo u svojoj izložbi QR kodove s znamenitostima Zaprešića prilikom kojih dolazi do kviza, to jest pitanja koji naši posjetitelji mogu riješiti skupljajući bodove i na kraju ko skupi najviše bodova dobiva suvenir koje su imali naše kolege. Znači mi smo radili, timski rad smo imali. U projektu je sudjelovalo 26 srednjoškolaca koji su radili u paru, tako da je ovom prilikom prezentirano 13 učeničkih projekata. Sami smo im zadali nekakve smjernice, upute kako bi trebali istraživati tržište, da malo prouče kako rade to drugi gradovi i na temelju toga oni su sami osmislili, evo recimo primjerice, kako bi trebali izgledati novi suveniri grada Zaprešića ili kako bi trebao izgledati neki nova manifestacija na jezeru Zajarke. Njihovi projekti su jako zanimljivi, inovativni, dolaze iz percepcije, znači učenika koji imaju 17-18 godina, znači ta njihova mladost i kreativnost vidi naš grad, a općenito i način na koji se destinacije trebate razvijati nekim totalno drugim očima. Jako smo sretni i zadovoljni rezultatima koje smo od njih zapravo dobro. Marija Jandras Horvatin dodala je da se projekt pokazao uspješnim te će se s njim nastaviti, a neke od učeničkih projekata implementirat će u rad turističke zajednice već od iduće godine. A koji su, ja bih rekao, i poslovi budućnosti. U dječjem vrtiću Maslačak u Zaprešiću obilježena je Noć knjige. Odgojna skupina Medvjedići i njihove odgojiteljice te pedagoginja i logopetkinja s djecom i njihovim roditeljima održali su niz aktivnosti na temu projekta koji provode u svojoj skupini. Sa skupinom Medvjedići iz dječjeg vrtića Maslačak u Zaprešiću rade teta Goga, Suzana i Tamara. Vođene zanimanjem djece za pisanim tekstom, krenule su u projekt Pričam ti i čitam bajke i priče. Jedna od priča bila je ona o Crvenkapici. Ipak ovo zasigurno nije bila priča o Crvenkapici i Vuku, braće Grim, koju djeca znaju od prije. Bila je ovo priča o modernoj Crvenkapici koja govori da nije uvijek onaj tko nam se čini zao zločest, a onaj koji nam se čini sladak dobar.
što si naučila iz priče? Da Crvenkapica ne smije pričati sa strancima. Vukio je bio prvi stranac, onda se upoznala s njim i onda je pričala s nepoznatim zecom, a zec je bio lopov. Vukio je prevario, rekao, ajde, onaj tamo put je brži i kraći, a on je zapravo prevario da je to dugi put, a on uzeo kratak put da bi mogao na vrijeme pojest baku, na vrijeme se obući i prevariti Crvenkapicu da i on pojede Crvenkapicu. A sve to čuli su od Maje koja radi na dječjem odjelu Gradske knjižnice Ante Kovačića u Zaprešiću. Posjetila je dječji vrtić Maslačak da bi djeci čitala, odnosno pričala bajku, a upravo su bajke bila tema tog dana. Tako smo prošli kroz bajku Crvenkapice, onu od prije koju znaju, ali jednu novu, ovako modernu i malo smiješnu, gdje upoznaju i jednog zeku, i jednog vuka i policajca, gdje između ostalog ta priča je govori o sigurnosti djece, kako ne trebaju uvijek onome zečeku koji je dobar i mio vjerovati, nego da ponekad i među neznancima moramo otkriti je li netko dobar ili zao. Cilj odgojiteljica u dječjem vrtiću bio je poticaj na ljubav prema knjizi i pisanom tekstu. Niz aktivnosti koje provode s tim ciljem odvijaju se već neko vrijeme, a sve uz igru. Posjetili smo također u Novim dvorima festival bajki, posjetili smo našu knjižnicu, djeca koja nisu bila upisala su se u knjižnicu. I za kraj planiramo izlet u Ogulin, u Ivaninu kuću bajki. Čitanjem djeca razvijaju svoj vokabular i maštu, pa i ljubav prema knjizi. A ono što je posebno bitno, čitanje je odlična zamjena za mobitel, televizor i računalo. Danas gotovo neizostavna obilježja djetinjstva. Čekaj, daj pozdravi svog tatu Sašu. Pozdravi tatu. Dragi naši veliki i mali, nadamo se da ste uživali u emisiji. Budite nam i dalje tako vrijedni i marljivi, a mi se vidimo ponovno za 2 tjedna. Lijep pozdrav!